dakle, zakon izvorno datira još iz 78. godine. Vidjeli smo prije par godina kakva je bila reakcija, odnosno odluka Ustavnog suda. Činjenica je da vladajući to ne provode u djelo. Koji je pravni, odnosno politički modus da se to riješi, a čuli smo i da postoji oporbena inicijativa za prijedlog. Hoćete li sudjelovati u tome? Da, mi smo podržali. Okay. Dakle, mi smo podržali inicijativu da se to po ubrzanoj proceduri stavi na dnevni red. Smatramo da svakako to područje treba unaprijediti, da treba unaprijediti. Međutim, ono što je činjenica je da politička volja kod većine za to nije postojala, ali druga stvar, razlog zašto Andrej Plenković to pitanje ne otvara je to da zapravo unutar svoje stranke on ima itekako veliki korpus onih koji ne žele da novi zakon unaprijedi pristup pobačaju, nego ili da ga umanji ili da ga ukine. I to je njegov problem. Zato on ne poštuje odluku Ustavnog suda. Ali budimo realni, pa mislim, jasno je da nije otvorio to pitanje, jer žene su mu i onako vjerojatno zadnja rupa nasvirali pitanje položaja žena u Hrvatskoj, kad nije otvarao niti neka druga pitanja. I to je ono o čemu danas ovdje razgovaramo. Od 2016. od svega što se navodilo u planu reformi, što su obaveze Republike Hrvatske, što su obaveze koje nam je dao Ustavni sud, što su obaveze koje nam je napisala, recimo, pravobraniteljica, za pučka pravobraniteljica, ništa od toga, ljudi, ništa, ja ću to danas pobrojati, ništa nije provedeno. Jer premijer Plenković nema hrabrosti suočiti se sa vlastitom strankom po pitanju bilo kakve reforme koja bi ovu zemlju mogla odvesti naprijed i hvatati korak sa Europskom unijom.